sjećam se tamo nekih 6-7 godina, uvijek sam se pitao tko sam ja, zašto sam rođen, zašto postoji, koja je svrha mog života i što će biti kada ja umrem. A dođe trenutak smrti, što će biti samo kada ja umrem. Ta tri pitanja i do dan danas me još uvijek prate i jedan su misterij mog života. Kao mali sam uvijek nekako osjećao unutar sebe da sam stvoren za nešto više. Da moj život je sam stvoren, da je moj život jedno remen djelo. Jedan život kojeg mogu napraviti remen djelo. Kasnije sam to Gospodin mi otkrivo polako i postepeno da uz njegovu pomoć što samo može biti remen djelo. I mogu biti svjedočanstvo svakom čovjeku i u svojoj obitelji i ljudima kojima više. Kao mali počeo sam igrati nogomet, negdje sam 6 godina, tada isto bio nogometaš. Inače dolazim iz katoličke obitelji, ali vjera je bila nekako nešto tradicionalno, što sam u crkvu samo za Uskrs i na Božić. I tako su meni moji roditelji primili vjeru. Nisam išao redovno u crkvu, eto samo za te svjetlovine i blagdane. Ja imam još brata, mlađeg, i eto, sa 6 godina sam se rekao da sam igrati nogomet. Tata je nekako prepoznao taj talent nogometa u meni i jednostavno krenuo sam igrati i sve je bilo super. U neke 13. godine, kada sam se naglo razbolio i sa 13 godina odlazim u bolnicu, doktori otkrivaju da imam dijabetes, da otkrili su dijabetes i da sam mogao sam po inzulinu. Kad sam bio u bolnici mjesec dana zbog diabetesa, svaku noć mi plakao prije spavanja, pa sam se pitao zašto ja došao, zašto ne neko tamo u svijetu, nego baš mene sad ovo. I gledao sam patnju svojih roditelja, i mame, i tate, i brata, i baka, i djedova, koji su se morali skočiti, ne samo ja, nego i oni su se morali skočiti da od tog dana neke stvari neće više biti iste. Ali mogu je tek sada, za 30 godina, da je Gospodin poslao tu bolest, jer od tog trena ja sam njega počeo tražiti. Ja sam prvi put počeo zašto ja Gospodin, zašto se to desilo u mom životu. S 13 godina upoznajem kako to kod Boga lijepo, on mu šalje neke ljudi na život, kao neke male opomene, kao neke pozive da slijedimo, da neki ljudi koji su nam možda primili. S 13 godina tako poznam jednog prijatelja jako dobro, koji ne bi se vjerovali je tu sad među nama, živi ovdje u Njemačkoj. Imamo tamo svoj iza Ivan Gregović i evo njegovom priliku mi se želim pozdraviti. On je negdje tako s 13 godina se poznali i on je govorio pa dođi da idemo u crkvu, dođi na misiju, da dođi pomoliti se Gospodinu i tako. I tako sam ja krenuo, bila to neka, više sam išao zbog njega nego zbog Gospodina, nisam ja poznavao Boga. I tako da prošlo neko vrijeme, sa 16 godina krećem u srednju školu, počnem igrati nogomet malo profesionalno ozbiljnije. Igrao sam tad prvu nogometnu hrvatsku ligu. Bilo to jako zanimljivo, stvarno evo nekako sam se kroz djetinjstvo promišljao sam i želio sam se ostvariti kao nogometu, stvarno sam se vidio u tom nogometu. I kako su godine tekle sa 19 godina, bio sam u Zagrebu sa svojim prijateljima, bila je nedjelja i tako lutao sam malo gradom i vidio da narod ide u jednu crkvu unutra. Mi smo sišli iz tramvaja, ušao sam unutra u crkvu, počela je baš misa, bila je misa podne i misu je predvodio Dana Stojić. Crkva je bila na Rvu Svete Mate Slobode. To je inače Salesijanska župa za one koji ne znaju. I misa je bila za tebe propovjed do dana je govorio baš o duhovnim zvanjima. Govorio je da je Gospodin tu među nama sigurno poziva mladiće
počela jedna borba unutar mene. Igrao sam nogomet istovremeno i sada taj poziv. I sjećam se da sam ozbiljnog prijatelja s kojim sam igrao nogomet, on me preporučio jednom samozijanskom svećeniku do Mladenu Deliću, inače za odbor duhovnog zvanja u Hrvatskoj. I počeo sam s njim imati redovite razgovore, počeo sam više promišljati o tom pozivu, no međutim, kako sam, rekao bi se, sjedio na dvije stolice, preko tjedna bi igrao nogomet, živio bi jedan život nemoralan, filozofski, a ne bio više na svetu misu i osjećao bi se kao neki najveći svetac. I u meni je to bilo taj miks te dvije stvari i jednostavno osjećao sam da je unutar mene borba i da ću neki morat prelomiti, da jednostavno ne mogu sjediti na dvije stolice. Ili ću služiti Gospodinu potpuno, iako sam unutar sebe osjećao poziv da se predam Gospodinu potpuno. Ali nekako svijet mi je nametao taj nogomet i tu sreću putem nogometa. I sa 19 godina prestajem igrati veliki nogomet zbog zdravlja, odlučujem se na mali nogomet i dobijem poziv reprezentacije za futsal za osobe sa dijabetesom. I bilo to jedno razdoblje 19-23 godine kad sam imao taj futsal. Bilo je jako zanimljivo, mislio sam da je to ostvarenje mojih snova, putovali smo u inozemstva, imao sam tako neke prijatelje, međutim, društvo je bilo, mi smo tražili svjetovni život, tražili smo prolaznu sreću. I svaki put, kad bi imali neku utakmicu nešto, usprkos pobjedi, ja bih duboko u sebi osjećao veliku prazninu. Znao sam da, mislim da si Mario, imaš sve sada, igraš nogomet na nekoj top razini, a ne si praznina. I počeo sam se pitati zašto ta praznina u mom životu, unutar mene. Sa 23 godine odlazim u Međugorje, prepoznam jednog prijatelja isto. To je jedna zanimljiva priča. Do dana prije polaska odlučio sam da neću ići zbog kiše, nevremena i tako, međutim, u zadnju sekundu predomišljam se, odlazim u Međugorje na jednu duhovnu obnovu od 7 dana. I tamo sam čuo za pojam životne ispovjedi. Odlučio sam se pripremiti za životnu ispovjedu, pisao sam 3-4 A4 papira, od koliko sam se sjetio od mog rođenja do dana današnjeg vijeka. Dolazim u ispovjedavnicu, bio je tamo jedan fratar, klepam ispred njega i on meni kaže: neće ti trebati ovaj papiri, ja ću govoriti, a ti samo reci ako sam nešto fulao. I uz Božju milost, ja ne znam kako, Gospodin je preko tog svećenika pola sata dana ispovjed, on je meni govorio sve moje grijehe, od početka do dana današnjeg. I govorio i sve bilo točno. I ja sam, sjećam se da sam topao po ispovjedavnici, na kraju ispovjedi on me blagoslovio, odlazim van iz ispovjedavnice i kažem: Gospodine,
prije toga zaručio sam se sa djevojkom i mislio sam, dobro, zaručili su tu, stvarno nisam vidio nigdje problem u svom životu, sve ide po planu, sve je dobro, ja sam sretan, imam djevojku, ženu, buduću, kako sam htio, imam posao, sad odlazim u Englesku, nakon Engleske kad se vratim, ženit ćemo se, dječit ćemo se. Međutim, odlazim u Englesku, tamo sam imao priliku svaki dan biti pred izloženim presvetom, pred Gospodinom i moliti se. I tako kroz neko određeno razdoblje, sjećam se, bio sam jedan dan u katedrali, bilo je izloženo presvetom na oltaru i sjećam se te molitve, baš je bilo osjećam da je to molitva srca moga. Rekao sam, Gospodine, do sada sam ja sve tražio u životu, želim ovo, želim ono, želim da mi se deši ovako, onako, a sada ja želim sve svoje želje maknu sa strane, mene zanima koja je želja tvog srca za moj život. I bio sam sam u katedrali, to mi je bilo stvarno fascinantno, sam sam bio u katedrali presvetim i čuo sam jedan glas unutar sebe koji mi govori samo ove riječi, budi moj svećenik. I onako, drznuo sam se, krenuo sam se, vidim, nema nikog oko mene, bilo mi to čudno, ali bio to glas koji nije ljudski glas, nego unutar mene nešto progovorilo. I ja sam to unutar sebe mogu čuti, ne svojim ušima vanjskim. I rekao sam, ok, Gospod, ako si ovo ti, ja ću čuti sve što ti želiš, ali ti meni moraš potvrditi da mi želiš da budem svećenik. I ja sam rekao, malo ćemo, sada ću staviti neke uvjete pred tebe, ako ti to ispuniš, ja ću ti posvećiti. I još sam mu rekao da, zašto sad taj poziv? Zašto mi poziv da bude svećenik, ako imam sve, napred djevojku, posao, ovdje mi je dobro, sve ide onako po planu. I rekao sam, Gospodine, ovako, ako želiš da budem svećenik, ti kroz moju djevojku moraš progovoriti da ti to samo želiš. I dolazi Božić, ona dolazi posjetiti na 2 dana, vozimo se tamo po Londonu, u busu i pričamo nešto ovako i ona jedno kaže, jesi ti kad razmišljati da budeš svećenik? I mene onako neka strelica kroz srce mi prođe, ja kažem, ma ne, znaš, nisam razmišljati da budem svećenik, ne ništa toga, pa ja sam s tobom i tako. Nakon toga ona dolazi nazad za Uskrs, dolazimo u Hrvatsku, idemo na Koračišće u Međugorje i tamo u Međugorju, nakon te kuhine obnove, imali smo vrijeme za malo ovako sat vremena pauze. Kažem, hajdemo u neki restoran na ručak, da malo ja sam podružila se nakon dosta. Prolazi jedan svećenik pored nas i ona to kaže, nisi ti kada razmišljati da budeš svećenik, ti kada je bio svećenik, onda je bio najbolji svećenik u svijetu. I mene ovo prvi put. Ista stvar, prođe mi kroz srce, da kažem, ok, Gospodine, to je bilo za Uskrs, vraćam se nazad u Englesku, jer sam malo ostao ljeto. Vraćam se u Englesku i ovako molim, kažem, Gospodine, rekao sam da 3 uvjeta, 2 sam ispunila, još jedan, ja sam tu, stojim na raspolaganju, ali nekako sam znao da će to biti, ali nekako sam se i borio protiv toga, nisam to htio. I dolazim nakon Engleske nazad u Hrvatsku, vraćam se na ljeto i na jednom otoku Krapnju organizira se tečaj za buduće mladice. Bilo je ne znam koliko parova i tamo provodimo 5-6 dana i jednom je bio ručak, svi su bili za stolom, sjedim ja, ispred mene moja zaručnica i pored nas sjedi jedan svećenik. I kažu, ne mogu sjetiti, može, upoznamo se i kažu vam moj djevojci, znaš li ti što znači ime Marija? Ona kaže, ne znam. I on kaže, što ti znači da je on od Boga izabran? I mene onako prođe 3. put, ista stvar u srcu mi prođe, ja sam znao tada da Bog želi od mene da ja budem svećenik. U isto vrijeme sam bio jako radostan i jako tužan. Kasnije stupam u kontakt opet sa tom mladim Delićem, sa Lezijancima i razgovor s njime, eto, govorim sve to svojoj zaručnici. Rastanak je bio
Mi smo zaduženi da molimo za vas. A vi biste trebali moliti za nas. I volio bih da misa i pobožnost i krunica ne postane neki folklor, da ne postane neka navika, neka tradicija. Ide na misu zato što eto, tako su rekli, tako treba biti, tako su me naučili. A Gospodin vodi pod prilikom kruhe vina svoje na oltaru. I svakog želi, svako srce želuće. I svako onaj koji ga primi, Gospodina molimo. Kao što za nedelju stavljamo najbolje djelo na sebe, pripremamo frizuru, šminku, moramo pripremiti svoje srce za misu. Moramo biti ispovjeđeni u stanju milosti, čisti. Moramo se pomoliti malo, ući u osobni odnos sa Gospodinom. Iščekivati, kao što mladići čekaju svoju djevojku, mi moramo očekivati Gospodina da ga želimo primiti pričesti. Gospodin, ja tebe želim primiti pričesti, ja te jedno čekam primiti pričesti. Ja želim biti s tobom prijatelj, ja želim znati ko si. Jer ako idemo nekako u crkvu, ne znam ko je Gospodin. Nema podova našeg života. Vjerom moramo primiti Isusa presude Gospodina. I evo za kraj danas da vam kažem, tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se, molite i daće vam se. Ne kaže Gospodin, kucajte i možda ću vam otvoriti, ili molite i možda ću vam dati, ili išite i možda ću... Ne, ovo je njegovo obećanje, kucajte i otvorit će vam se. Molite i daće vam se, tražite i naći ćete. Ali pitanje je do nas koliko mi tražimo, koliko molimo, koliko kucamo, koliko molimo za naše svećenje. Eto ove misli želim vam ostaviti za kraj i želim se zahvaliti Gospodinu, Blaženoj Djevici Mariji, na daru svakog života, na daru mog života, mojih roditelja, svih ljudi koji je Gospodin stvarao život. I eto želim vam blagoslovljen život ovdje u Njemačkoj, ondje gdje radite, gdje ste poslani, da budete stvarno